Već 1993. godine u glavama navijača javlja se ideja o pokretanju jedne navijačke skupine koja bi imala cilj organizirati navijanje na utakmicama Zrinskog. U tijeku te godine rađa se ideja da se oni najzagriženiji navijači Zrinskog nazovu imenom Ultras po uzoru na navijačke skupine širom Europe. Iako kao neregistrirana navijačka skupina postoji od 1994. godine, službeno klub navijača Ultra Zrinski Mostar utemeljen je u ožujku 1998. godine. Službena pjesma Ultrasa je Gori brate, a svoj klub bodre sa istočne tribine stadiona Hrvatskog športskog kluba Zrinski stajanje. Ultrasi su do sada napravili nekoliko odličnih koreografija, a navijanje pogotovo na važnijim utakmicama je gromoglasno. Jedan od načina na koji navijači Zrinskog iskazuju odanost i ljubav prema svom klubu je i crtanje grafita po cijelom Mostaru i okolici. Sviđaju mi se, ali preferiram više grafita koji su dakle napisani slovima, dakle umjetnici koji pišu svoje ime svojim slovima. Ali osobno slike, nema ništa protiv njih, ali preferiram ove, dakle. Da su grafiti opće prihvaćeni, već odavno dio urbane kulture svakog, pa i grada na Neretvi, a ne vid vandalizma, potvrdio nam je u razgovoru mladi mostarski umjetnik Toni Marić. Njegove kolege istog su mišljenja. Smatram prije svega da grafiti po gradu Mostaru isključivo od navijača skupina, vatrenih navijača grada Mostara, da nisu vid vandalizma. To jest da ne unakazuju grad u bilo kojem aspektu. Navijač sam Hrvatskog športskog kluba Zrinski, malih nogu i što se tiče oslikavanja zidova kao ljubav prema klubu u svim četvrtima mostarskih, ono, sudjelovao, nešto sam sam realizator bio toga. A što osjećaju navijači Zrinskog i oni koji su sudjelovali u izradi grafita? Osjetim prvo, sigurno ponos što može tako nešto biti na zidovima. Onda ponos što sam ja to uradio i suosjećanje i ponos sa ostalim navijačima Zrinskog. Ova se ljubav ne može ograditi, ova se ljubav ne može zabraniti, stoji na službenoj stranici kluba, jer za njih Zrinski je život i više od toga.